Broj djece u svijetu koja su oboljela od raka se iz godine u godinu povećava. Posebno zabrinjava podatak da se kod 80% djece, do trenutka kada je dijagnosticiran, rak već proširio na druge organe. Situacija u Tuzlanskom kantonu također je zabrinjavajuća. Po podacima sa hematonkološkog odjeljenja ovdje sa dječje klinike u Tuzli, imamo podatak da godišnje sa Tuzlanskog kantona oboli negdje između 12 i 15 djece. Tako da ih do sad ima sigurno dosta ukupi se godinama, ali nažalost ta tendencija rasta ide prema gore nekako, naravno proporcionalno je to i tome razvoju nauke, razvoju i usavršavanju dijagnostike, pa nam je lakše i dijagnosticirati i otkriti bolest možda i u nekom ranom periodu. No, statistika izliječenih pacijenata je pozitivna i to svakako ohrabruje. Jedna od osoba koja se izborila sa rakom je 24-godišnja Azra Lukavačkić. Od raka je oboljela sa 13 godina. Sada je aktivna članica grupe Mladice, a svoje iskustvo danas je podijelila sa učenicima gimnazije Ismet Mujezinović, gdje je Udruženje Srce za djecu organizovalo edukativno predavanje. Pa najteži moment koji je meni u tom momentu bio jeste ta odvojenost od roditelja, od te neke uže porodice, pa i od prijatelja, jer nekako kad ste izvojeni iz te vaše svakodnevnice, školarac ste, sve vam to mnogo znači i pored te neke fizičke boli koju prolazite i kroz sam proces liječenja. Cilj ovakvih susreta jeste podizanje svijesti kod mladih ljudi, ali i isticanje važnosti podrške u procesu resocijalizacije. Najvažnije je, kaže Azra, da mladi oboljeli od raka ne osjećaju stigmatizaciju od društva. Biti cilj cjelokupne ove kampanje Zlatni septembar jeste da pričamo o dječjem kanceru, da pokušamo našim mladima na kojima ostaje društvo, na kojima ostavljamo našu djecu, da im približimo probleme s kojima se oni susreću i da im nekako damo savjete, da tako kažem, kako se oni mogu najbolje ponašati, kako na najbolji način biti podrška djeci liječenoj od raka pri povratku u društvo, pri povratku u njihovu matičnu sredinu, pri povratku u vršnjačke grupe, u škole. Mladi su nakon predavanja i panel diskusije imali priliku pogledati projekciju dokumentarnog filma Velika bijela kuća. Ovakav vid edukacije se nastavlja i dalje, pa će do kraja mjeseca biti održana predavanja i u drugim srednjim školama sa područja kantona. Do sada je edukacija održana u Srednjoj medicinskoj školi Tuzla i gimnaziji dr. Mustafa Kamarić Gračanica.